Poštovani gledatelji, dobro vam večer i dobrodošli u još jedno izdanje emisije Ekstra Plus, koje evo ide na veliki utorak u velikom tjednu. Jasno vam je o čemu večeras govorimo. Što je veliki tjedan za nas kršćane, što je zapravo Uskrs, o tomu večeras među ostalim razgovaramo s našim gostom, velečasnim Marinom Marićem, župnikom župe Deževice. Dobro nam došli. Hvala lijepo na pozivu, lijep pozdrav vama i svim vašim gledateljima. Velečasni Marine, što je za vas osobno korizma, veliki tjedan i Uskrs? Pa za mene je korizma ono što je u meni odgojeno i što je u meni rođeno, a to je doživjeti Boga kroz 40 dana. Na način na koji to ne možemo kroz 320 dana u godini. Blizak susret s Bogom, razgovor s Bogom, odricanje samoga sebe, te povlačenje, pod navodnicima rečeno, u osamu, gdje jedino Bog i čovjek razgovaraju, nadopunjuju i popravljaju onog grešnog i slabog čovjeka. Pripremajući se za ovu emisiju, našla sam na jednom mjestu kada na internetu kucate korizma, veliki tjedan i tako dalje. Uglavnom se izbace rezultati vezani za narodne običaje. Dakle, vezane i za korizmu i za veliki tjedan. Pa bi baš bilo simpatično, kažu, u velikom tjednu negdje u nekom kraju ne smije se plesati. Jer kaže, onda će sve šljive popadati sa grana. Zapravo neće biti uroda, jel, na vrijeme. Što hoću vas pitati, koliko u današnje vrijeme, napose mediji koji se ne udubljuju više u bit nečega, koliko pridonose tome da se Uskrs i, evo, i veliki tjedan i Uskrs uglavnom svodi na te neke vanjske stvari, na običaje koje prate blagdan, a suština ostaje, pa može se reći, u drugom planu. Zapravo, može li se reći? Drago mi je da ste mi postavili to pitanje i to je ono od čega bježe današnji mediji, a to je da ne žele odgajati čovjeka, posebno našu mladost, za žrtvu. Mlade ljude se odgaja ili ih se uglavnom pokuša odgajati da je sve u životu lako, samo sjedni, samo lezi, sve će doći samo. I normalno, utjecaj medija u današnjem vremenu je veliki, to je neupitno. I mediji su ti koji ljude čine takvima, pod navodnicima rečeno, od mladih vjernika, pa mogu reći slobodno često puta, čine invalide. To invalide pod navodnicima. Čine ljude nespremne na žrtvu. I u korizmenom vremenu, što u korizmenom, odreći se samoga sebe, pokušati stati na vagu s Bogom. Gdje si ti? Pa ako je u pitanju alkohol, ako je u pitanju psovka, ako je u pitanju ogovaranje, nanošenje drugome zla, vidjeti, proći kroz taj rengen. E to mediji ne čine. Oni plasiraju lakoću današnjeg života. Što bi Kundera rekao, nepodnošljiva lakoća življenja, ima nešto u tom naslovu. Međutim, hoću ovo da vas pitam. Moj mladi rođak nedavno mi, upravo da bih potvrdila te vaše riječi, dolazi mi i kako je nesretan zbog neke sitnice koja mu se dogodila. Onda njega jednostavno pitam, jel ti misliš da će ti život biti samo lagodno, da nećeš imati, da nećeš puno više imati takvih situacija kao što si imao taj dan? Tako je, mi svećenici, redovnici, redovnice časne sestre svakodnevno imamo takvih pitanja. Pa mogu slobodno reći da je i u nekim obiteljima zakazalo to odlučno odgajanje djece za žrtvu, za poteškoće, da u životu ništa nije jednostavno. I nekako svi smo se prepustili ovome trendu da je sve u životu lako i da se može. Je li iz toga što se mladima, dakle s njima još od vrtića bi trebalo, kažu psiholozi, raditi na tomu da je život zapravo skup problema koje treba rješavati, a mali trenuci sreće su rijetki. Tako je. I kakva je uloga vas svećenika, napose mladih, da se barem to koliko toliko kanalizira kako treba? Tako je. Ja se apsolutno slažem sa ljudima od struke, psiholozima koji
koji su to dobro rekli, ali ja mislim da je klica i izvor svih problema u obitelji. I problema i dobra. Gdje je god obiteljska slika narušena, gdje klimaju neke stvari i na vidjelo dolaze ti plodovi. Gdje je obiteljska slika dobra, tu se može samo korigirati. Postavili ste mi pitanje kako mi svećenici. I svećenici, i crkva, i škola, i vrtići mogu biti samo korektori. To je onih nekih 10-20%. Sve što mladi čovjek plasira, što živi i radi, potječe iz obitelji. Dobro, može li korijen problema, najveći problem zadnjih godinu dana, mnogi kažu, je odlazak mladih ljudi iz naše zemlje. Je li to činjenica koja govori da je ovdje jako materijalno teško ili je dijelom i proizvod toga da mladi nisu spremni na žrtvu? Ako to je sada aktualna tema koja se već više od godinu dana stalno proteže preko medija i hvala Bogu i naši crkveni poglavari i biskupi redovnički tu su jasni, imaju jasnoću. Ja osobno mislim da je to malo i napuhano. Istina je da naši ljudi odlaze i meni je to suza na oku. Svaki odlazak mladog katolika i Hrvata s ovih prostora i u nekom rezimiranju situacije evo ovdje u našoj srednjoj Bosni sve se mora promatrati od slučaja do slučaja. Ne mogu se pomiriti s činjenicom da majka i otac koji rade u državnoj službi ili elektroprivredi ili domu zdravlja dižu svoje kofere i odlaze u bijeli svijet. Imate i takvi slučajeva. A ondje gdje je doista situacija takva gdje mladi ljudi nemaju mogućnost za posljedice zbog ovih ili onih razloga, tu ni ja kao svećenik, a ni bilo tko nema što reći. Istina je i to da mladi ljudi nemaju više vremena za žrtvu. Toliko je ponude da žrtva nema prostora. E sad, ja bih volio da mi netko od psihologa ovdje na području naše domovine objasni situaciju kako je moguće da se ne vode statistike da su kafići i kladionice puni, a da ti mladi ljudi odlaze. Kako tu doći do racionalnog rješenja? Znači da kladionice i kafići ne prazne se, a mladi ljudi odlaze. Od čega ti mladi ljudi koriste sve to što im se nudi? I politička situacija u našoj domovini je također složena. Evo, hvala Bogu, Katolička crkva čini ono što može i otvara svoje institucije i ustanove gdje pokušava dati kruh onoliko koliko je to moguće i onoliko koliko ima prostora. Ja mislim da smo svi zajednički pozvani na post, pokoru i molitvu za prestanak odlaska naših ljudi iz ove domovine. Dobro. Jedini mladi ljudi koji, to sam nedavno čula na jednom mjestu, u polušali, kaže, jedini mladi ljudi koji ne odlaze i ne razmišljaju o odlasku su svećenici. Pa, evo vidite, ovaj domovinski rat koji je bio ovdje na našim prostorima učinio je naše župne zajednice takve kakve jesu i ondje gdje su i 2, i 5, i 50, i 500, i 1000, i 4000 vjernika, svećenik je prisutan i to tako traje već od domovinskog rata. Ja mislim da je svaka ovca u stadu vrijedna i da svakoj ovci treba ta duhovna skrb, pa ponekad su svećenici i liječnici, kako duhovni, tako i onu struku koju nisu stekli, i poštar, i trgovac i sve. I ja mislim da se u takvim krajevima uloga svećenika isprepliče u sve ono što možda ne bi trebao biti. Kad su vama, oprostite, prije 2,5 godine rekli, kad ste dobili dekret, da idete za župnika u Deževice, kakva je bila reakcija? Jeste rekli, Bože, da mi je negdje drugdje otići?
Pa ja sam kao mladi bogoslovi student dolazio u Deževice, posebno kad smo s bogoslovijom dolazili i skupljali milodare od vjernika i poznavao sam situaciju takve župe, ali nisam bio toliko razočaran, učinio sam onako kako je tražio od mene moj ordinari, ali svakako da sam očekivao nekako drugčije stanje od onog koje je sada. Evo, to trebam biti iskren i reći da je tako. Ali jedna me činjenica isto veseli, koju sam odmah zaključio i bio tu prisutan, jeste puno je lakše i svećenicima biti ondje gdje je i tvoj narod, gdje je i tvoja općinska vlast i gdje su naši ljudi i gdje je koncentracija katolika, a evo i Hrvata veća. Idemo sada, slažete li se, pošto mi imamo sasvim korektnu suradnju s katoličkim tjednikom, idemo sada pogledati 10-minutni prilog o Bosanskom Lurdu. Tako su nazvali Deževice. I inače, to je kolokvijalni neki naziv koji se više zaživljava. Može, može. Župa Gospe Snježne Deževice u blizini Kreševa u srcu Bosne svoje mjesto pod suncem našla je među planinama Vranicom i Bitovnjom na 900 metara nadmorske visine. Iako se može pohvaliti dugom i dinamičnom povješću od 600 godina, danas su Deževice najpoznatije po vrelu Svetog Jakova kojemu hodočaste mnogi. Povratak prijeratnih žitelja je skroman, ali turistički potencijali nude nebrojeno mogućnosti, što ovu vjerničku zajednicu izdvaja iz niza vrbosanskih župa s malim brojem vjernika. Župa Deževice nastala je 1892. godine, 22. kolovoza, točnije uspostavom redovite crkvene hijerarhije, dolaskom našeg prvog vrbosanskog nadbiskupa, doktora Josipa Štadlera. Župa je posvećena Gospi Snježnoj i to ima logike jer župa se nalazi na 912 metara nadmorske visine, što znači da ovdje dosta u zimskim vremenima bude i snijega. U župi trenutno ima jedan živući svećenik i imaju tri časne sestre. Jedna je školska sestra Franjevka Hercegovačke provincije, jedna je bosansko-hrvatske provincije i jedna pripada sestrama kćeri Božje ljubavi. Jedan svećenik Don Marko koji sada djeluje u Dubrovačkoj biskupiji. Uz Gospu Snježnu kao prvotni patron, Deževice posebno slave Svetog Jakova Markijskog, što daje posebnost ovoj župi. Osim Svetog Jakova, drugotni patron je i Sveti Anto Padovanski. Župa Gospe Snježne u Deževicama u ratu je mnogo stradala i sada ima oko 150 vjernika, 73 obitelji i iz dana u dan broj vjernika stagnira. Tako smo ove godine, na koncu 2016. godine, imali dvoje krštenih, dvoje vjenčanih i šestero umrlih, ali svih tih šestero nisu živjeli na području župe, nego su živjeli u staračkim domovima ili kod svoje djece. Što se tiče vjerskog života župe Gospe Snježne Deževice, on je šarolik, jer zahvaljujući Bogu u ovoj župi imamo svetište Svetog Jakova Markijskog koje doprinosi tom vjerskom životu ove župne zajednice. Posjećeno Sveti Misa izuzetno je visoka, tako da se može govoriti o složnoj vjerničkoj zajednici. Nažalost, čitav život ovih ljudi diktiraju vremenski uvjeti, jer u Deževicama se poslije proslave Velike Gospe ne izlazi na večer bez dugih rukava. Crkveni interijer uređen je u duhu potreba vjerničke zajednice jedne planinske župe. Župa živne i za vrijeme mladih nedjelja, kada narod dođe tražiti zagovor Svetog Jakova Markijskog. Uspostavom redovne crkvene hijerarhije,
ovdje dolazi za župnika prvi župnik Viktor Šifner, koji 59. godine počinje raditi crkvu i u rekordnom roku, u 3 godine, on crkvu sa svojim pukom, svojim vjernicima radi. Uz crkvu polako počinje i župni stan. Crkva je tipičnog oblika za jednu planinsku župnu zajednicu, nije previše velika i ne odiše nekom prevelikim sjajem i nekim gradskim ocijajima. Ona je skromna, malena, jednostavna. Ona nije onakva sada, nije onakva kakva je izgledala kad je tek urađena, jer tijekom Domovinskog rata sva je bila devastirana i zapaljena. Očit primjer tog vandalskog čina je i ovaj naš deževički križ koji je izranjen i on ima 33 rane, što je simbol Isusovih godina. U crkvi se nije nalazilo ništa, ni oltar, ni klupa, ni ove sadašnje postaje koje su rad akademskog slikara Ante Mamuše. Znači, sve ovo sada što vidite u crkvi nije bilo. Sve je novo. Župa vjernicima koji dolaze iz čitave Bosne i Hercegovine, Hrvatske te Europske unije nudi smještaj u modernom hodočasničkom domu koji je izgrađen 2015. godine uz potporu općine Kreševo, koja je u tome prepoznala promoviranje turističkih potencijala. Dom ima konferencijsku dvoranu te moderno uređene sobe. Kako biste rezervirali termin, potrebno je poslati e-mail na župni ured ili javiti telefonom. Nakon razgledanja doma, župnik nas je odveo do najstarije župljanke, Anđe Čavare, koja ima 93 godine. Baka Anđa je lucidna i u svojoj 3. životnoj dobi, a poznata je po tome što zna na pamet izgovoriti imena svih župnika po redu. Prvo Anđelko Franićević, drugo Matko Livajušić, treće Marijan Pešić, četvrto Viktor Šifner, peto Pero Tunić, šesto Juro Čović, sedmo Nikola Lozić, osmo Daniel Jakoljević, Frano Pilić, prije je Franjo bio Pilić, pa je onda Daniel. I za Mladena ovaj gospodin. Na putu od crkve do Vrela nalazi se još jedna pozitivna priča iz ovoga kraja. Riječ je o punionici vode Nevri koja je nastala 2006. Ukupna veličina objekta koji zapošljava 15 ljudi je 1500 metara kvadratnih. Besprijekorna kvaliteta i svježina vode iz rječice Nevre garancije su za uspjeh. 250 metara od župne crkve i neki stotinjak metara dalje od tvornice Nevra nalazi se svetište u narodu Vrelo Svetog Jakova. Staza do svetišta pretvorena je u križni put hrvatske katoličke obitelji. Također, postavljena je rasvjeta cijelim putem do Vrela. Narodno svetište, osim špilje, ima oltar i klupe za hodočasnike. Zimi se slave mise u crkvi, a od proljeća do kasne jeseni na samome Vrelu, na otvorenom. Vjernici ovu vodu drže ljekovitom, te ju točeći u boce nose svojim domovima. Nalazimo se ovdje na mjestu gdje je vikar fra Jakov Markijski koncem 14. i početkom 15. stoljeća živio za vrijeme vizitacije i inkvizicije dok je obilazio ovo područje Bosne. Dubina ove špilje nije poznata, ali voda koja se nalazi u špilji je čudotvorna. Posebno djeca
koja imaju, mala djeca koja imaju osipe i koje kakve kožne bolesti, majke, očevi, bake, djedovi dovode djecu na ovo vrelo. U župnom uredu postoji pisani tragovi o čudotvornom izlječenju vode. Specifičnost ovog mjesta, ovog svetišta je ta što ovdje ne dolaze samo katolici, nego i muslimani i pravoslavci. Za vrijeme nesretne države Jugoslavije ovdje se javno nije mogla slaviti sveta misa. Tek koncem 80. godina, pa nakon demokratskih promjena, župnici su pošli intenzivno raditi na uređenju ovoga vrela i svetišta Svetog Jakova. Od župnika Danijela Jakovljevića pa velečasnog Slaviše i evo sada mene, svetište je dobilo ovakav izgled kakav je dobilo, uz oltar, mjesta za sjedenje, ispovjedaonicu, trg, dobilo je jedan doista prirodni ambijent, onakav kakav nije narušena ona prirodna čar, a ujedno spoj molitve i prirode stvara takav ugođaj da ovdje mnogo hodočasnika dolazi preko 30.000 godišnje. Nije ni čudo što vrelo danas mnogi nazivaju bosanskim Lurdom. O tome najbolje govore podaci turističkih zajednica koji svake godine obaraju rekorde posjećenosti. Velečasni Marin, evo lijepo su ovo iz katoličkog tjednika uradili ovaj reportažni zapis. Napose su lijepi kadrovi ovog snijega. Svako mjesto je ljepše kad ga prekrije snijeg, ali Deževice su same po sebi lijepe. I rekli ste prije ovog priloga, rekli ste da ste u početku bili malo zatečeni. Međutim, sada poslije 2,5 godine, kad biste imali prigodu, bili ste li otišli iz Deževica? Pa, znate, ja kao svećenik svom ordinariju sam obećao poslušnost i to ću, ako Bog da, vršiti do kraja svoje svećeničke službe, to jeste do umirovljenja ili nekog nenadanog slučajeva. Pa, ako ćete iskreno da vam odgovorim, razmišljao bi o tome. Jer... Ali je zapravo bit da se, kad ste došli, da niste sjeli skrštenih ruku i predali se negativnim mislima, nego ste puno učinili zapravo za ove 2,5 godine na promoviranju Deževica. Pa evo, ja to sve što radim i činim pripisujem Bogu. On je jedini glavni krivac zašto to sve ide tako dobro. Inače, moram ovdje reći i biti maksimalno iskren, zahvaljujući mojim roditeljima, posebno majci koja nikad nije dopuštala da se vrijeme koristi u nepotrebno. Znači, konstantno nas je sve troje odgajala rad, poštenje, marljivost i iskrenost. I upravo to što je u meni usađeno, taj rad i želja za nekim dobrom, je došlo na vidjelo. E, dobro, ajdemo sada. Vidjeli smo i iz ovog priloga da težište stavljate na još veću promociju Deževica, vaše župe, dakle, kao turističkog hodočasničkog mjesta. Pa, ja sam već došao u župu Deževice koja je postala brend ovog ovdje srednjobosanskog kraja i to moram reći da nakon Međugorja nema mjesta gdje je veća koncentracija ljudi kroz cijelu godinu. Te brojke koje ja u župnom uredu vodim preko pričesti, ispovjedi, prolaza hodočasnika, prelaze preko 30.000. Svakako svi župnici su dali dio sebe, krenuši od velikog župnika Viktora Šifnera, velečasnog Danijela Jakovljevića, pa velečasnog Pave Kopića, velečasnog Slaviše. Svi su oni, to su oni župnici koji se doista gore u župi često spominju i koji su dali dio sebe u oživljavanje tog bisera, ili kako ste vi rekli, citirajući ovaj prilog, bosanskog
Lurda. Ja osobno mislim da Deževice, a i Kreševo, u svetištu Svetog Jakova ima veliki potencijal. Samo je bitna dobra volja i zajedništvo da bi se taj potencijal koji nam je Bog dao, to je Bog dao, mogao što više plasirati i usmjeravati u nekom ispravnom katoličkom, a i ljudskom smjeru. Dobro, velika je bila prednost što se uspio napraviti hodočasnički dom, što se uspjelo povezati sa rodnim mjestom, rodnom župom Jakova Markijskog, Montepradoneom, tako je. Što biste još istaknuli? Evo, mi povremeno kao kuća pratimo ponešto od tih događanja. Tako je, tako je. Ja osobno imam lijepu suradnju s vašom kućom. Ja kad sam došao gore, taj hodočasnički dom je bio samo pokriven. Potom smo zajednički pravili nekakav pregled i u suradnji s nadbiskupom i njegovom podrškom, a i podrškom općine Kreševo i gospodarstvenika u općini Kreševo, taj dom smo doveli u funkciju i otvaranje toga doma spojili smo sa meni osobno najdražim biserom, a to je simpozij koji je se dogodio o Jakovu Markijskom, koji je bio, boravio, živio i koračao tom zemljom u Deževicama i gdje se jedino štuje na ovom prostoru. Dom je sada, hvala Bogu, trenutno u funkciji. Prošle godine smo izdali zbornik, to je prvo pisano djelo nakon 600 godina o fra Jakovu Markijskom, koji je skup radova, 11 radova iz raznih dijelova Bosne i Hercegovine, Hrvatske i rodnog grada Montepredonea, gdje je to sada sve sabrano. Tako je, sabrano u jednu knjigu i to je za mene najteži dio posla bio, ali i evo sada najdraži. Uz to, evo u projektu je i prošle godine smo proširili i Vrelo, svetište Svetog Jakova, napravili smo postaje. Evo za par dana će biti otvorena suvenirnica sa info uredom. U pripremi je turistički vodič. Prošle godine smo također izdali, jedna naša župljanka je radila novu brošuru o svetištu Svetog Jakova. I postoje te razno razne druge sitnice i možda nadograđivanje onoga što nije u potpunosti dovršeno, nekih 10 ili 20%. Zbornik je predstavljen prošle subote ili nedjelje, ne, prošloga petka. Tako je, u sklopu Hrvatskog proljeća Središnje Bosne koje organizira Mladež Županijskog odbora Hrvatske demokratske zajednice i u sklopu toga meni jako drage manifestacije Hrvatsko proljeće Središnje Bosne. Zamolio sam organizatore i moderatorice da upravo predstavljanje tog zbornika uvrste u svoj program, što su one rado učinile i zaslužuju, da se kažu, Irena Mrnjavac. Tako je, Irena Mrnjavac i Gloria Lujanović. Jeste. One su to uvrstile u svoj program i reakcije su bile samo takve da je predstavljanje zbornika bilo u centru Zagreba, ne bi se postidili, bila je prepuna dvorana. Profesor Krešić i sestra Ivanka Mihaljević i Fojnički gvardijan su to na jedan lijep, prirodan i jednostavan način predstavili i prikazali ljudima koji su bili prisutni. I mi toplo preporučamo, knjiga se može nabaviti, zbornik se može nabaviti kod vas. Jer tako je, u župnom uredu. U župnom uredu. I ja sam listajući ga malo gore dok sam bila naišla, slučajno otvorite pa vidite i nešto mislite da znate o Jakovu Markijskom, jel, po profesiji, po poslu kojom se bavite. I nađem na jednu misao, mislim da je monsignor Semren to pisao u njegovom izlaganju, tako mi se dopalo, ostalo je zapisano da je, ako sam dobro ja to razumjela, nisam imala tu knjigu, da je fra Jakov Markijski uporedio čovjeka sa tri cvijeta. Tako je. Jel vam poznato to? Jeste, tako ajte je. Nam, ajte je, to malo mi a meni obrazložite. Još draže. Meni je još draže što je na predstavljanju simpozija sestra Ivanka Mihaljević jednu prelijepu rečenicu rekla, a to je da je napokon došlo vrijeme da se sa ovog dragog kamena
skine prašina. Evo, i monsinjor Semren i drugi su također puno toga napisali o Svetom Jakovu. Meni, vidim da ste vi čitali to, a meni osobno je nekako najprivlačniji i najlakše čitaniji dio gdje bivši župnik iz Brestovskog Fradamir Pavić i fra Pavo Filipović opisuju život Svetog Jakova te fragmente iz njegovog života. Ja sam se iznenadio kada sam čitao koliko je on gorio i izgarao za Isusa Krista, da je dolazio 20 puta u situaciju da ga se pokuša otrovati. To je doista jedan živi svetac koji zaslužuje da ga se još više štuje. I ja mislim da je ovo sve što su dobri ljudi uz Božju milost radili, da je to samo mali dio duga prema Svetom Jakovu koji treba godinama i godinama otplaćivati. Dobro, ja sam htjela da samo malo podcrtamo, dakle, ta tri cvijeta, bršljan, ljiljan i koji je ono treći? Kako već zaboravim, ruža. Jeste zapravo što kroz tu pričicu sasvim je jasno kakvi bismo trebali nastojati biti, a toga se treba prisjetiti napose u ovom velikom tjednu. Tako je. Dakle, nitko od nas nije savršen, ali trebamo nastojati biti bolji. Težiti ka dobru, težiti ka suradnji Božije milosti koja, jer jako mi je zanimljiv jedan slikar u Italiji, kada sam obilazio, ona slika gdje Bog stalno poziva čovjeka. I ono samo malo da se spoji čovjekova ruka i Božji prst fali. E, upravo je to i s nama ljudima koji stalno nekako bježimo od toga da... Je to čuvena, oprostite, i Sikstinske kapele? Tako je. Da, slika. Tako je. I ta je slika doista pravi prikaz tog čovjekovog stalnog izbjegavanja križa, izbjegavanja nekog suradnje s Bogom, jer ga stalno vuče to ovo zemaljsko. Materijalno, neizvjesnost. Velečasni Marine, evo ja ću se opet vratiti na korizmu još koju sekundu, na veliki tjedan. Ne znam koji mi je gost ovdje isto sličnim povodom rekao nekom prigodom. Kad sam ga pitala što je za njega korizma, on je rekao: korizma je za mene nastojati ono što u meni nije dobro popraviti. Neću, pa onda on kaže primjer, pa neću, evo, 40 dana, nije stvar hoću li prestati pušiti čašicu alkohola, slatkiša, nego hoću li prestati ogovarati ako to činim, hoću li prestati izmišljati neke stvari, hoću li sebi obećati da se ni sa kim neću posvađati za 40 dana. Ali kaže, a kad prođe korizma i uskrs, opet se toga prisjetiti šta mi je mana, pa to nastojati držati pod kontrolom. Evo, meni je u ovom trodnevlju svaki dan poseban, krenuši od ponedjeljka, pa evo i danas utorak i posebno sveta misa u Sarajevskoj katedrali kada je prenešena s velikog četvrtka na srijedu, misa posvetitelj ulja i obnova svećeničkih obećanja i veliki četvrtak, dan uspostave Euharistije, svećeničkog reda, gdje doista je prilika da taj dan pozoveš i sebe, a i svoje župljane, da mole za svećenike. Veliki petak, o veličini i vrijednosti velikog petka, doista puno opisano i puno ispričano, da se taj misterij i ta tajna velikog petka jednostavno ne može opisati i ispričati, ona se samo može doživjeti. A za taj doživljaj velikog petka potrebna je iskrena vjera. Možemo li se sad samo za tren zaustaviti na velikom petku? Jedna posvemašnja usamljenost karakteriše veliki petak. Jedna posvemašnja usamljenost Kristova. Kako nju dovesti u korelaciju sa usamljenošću današnjeg čovjeka? Pa Bog je na prvim stranicama Biblije rekao da nije dobro da čovjek bude sam. I to je doista tako. Nije dobro da čovjek bude sam. Ali u ovom velikom svetom tjednu, kada i crkva
evo kroz svećenike i liturgiju i misli na čitanje, poziva ljude, poziva vjernike da uđu u dubinu u misteriji velikog tjedna. Petak je upravo taj susret, najintimniji susret Boga i čovjeka, gdje je sva tama, sve sivilo svijeta, svilo se nad taj petak. I da čovjek sam u sebi napravi ispit. Normalno, ispit može praviti jedino s Bogom. Da vidi gdje je doista on u tom velikom petku. I kad govorim gdje je on, to je koliko je spreman na žrtvu. Govorimo, razumjeli smo se, ali hoću da vas zamolim da pojasnite usamljenost. Današnju usamljenost mladog čovjeka koji je sveden, koji svoje vrijeme svodi na internet, na pametni telefon i tako dalje. I hoću da mi to dovedete malo u korelaciju sa jednom mladom osobom, mladim svećenikom koji dođe u jednu župu gdje ima jako malo ljudi. Kako se, a on kaže da nije usamljen. Pa nikad čovjek nije sam. Bog je tu uvijek koji je s nama ljudima. Samo je pitanje svakog od nas ko želi i kako želi surađivati s Bogom. Ja se slažem apsolutno s vama da je termin usamljenosti kod ljudi izgubljen. Nisu to ljudi krivi. Kriva je ovo svjetska ponuda. Jer ponuda ovog svijeta ne dopušta čovjeku da bude sam. Jer vi vidite danas da je došlo tako vrijeme da intimnost je nešto što je strani pojam. Ne postoji više, da. Izloženo je sve. I kako vi na osnovu svega toga možete mladog čovjeka pozivati u osamljenost? Nemoguće je kad je ovo primamljivije od ovoga, ali upravo je tu uloga nas svećenika, redovnika i redovnica. Ali nije vam laka uloga? Kako ćete vi pored svih tih ponuda privući jednu mladu osobu duhovnosti? Ajde da tako uprosim. Ja se slažem apsolutno s vama. Zato smo mi stalno i na udaru. Mi smo stalno na udaru jer nudimo nešto što nije aktualno, što nije popularno, a što živi više od 2000 godina. I mi ako spasimo jednu ovcu, mi smo presretni. Svaki svećenik je sretan i zadovoljan ako spasi, ako jednog vjernika iz provalije dovede na Kristov oltar. Predlažem da sada odemo u Bosansku Posavinu isto na 10 minuta. Uz odobrenje katoličkog tjednika prenosimo tamo reportažu o jednom mladom svećeniku koji je godinu dana samo mlađi od vas i koji je došao prije nepunu godinu dana u župu Bijelo Brdo kod Dervente. Da vidimo što ga je tamo zateklo. Može? Dobro ste vi to spojili ovdje, Srednju Bosnu i Derventu. Eto, Deževice, Derventa, to je tu negdje. Može. Između Save i desne joj pritoke Ukrine, a nekih 5 kilometara poviše Dervente, smjestilo se župa Bijelo Brdo i uteklo se u zaštitu svetom Ivanu Krstitelju. Ova gruda zemlje ima dugu povijest, pa tako pamti i srednji vijek, što potvrđuju ostaci srednjovjekovnog oružja pronađeni u potoku Dubočcu i na uzvišenju zvanom Mađarsko groblje. Prema tvrdnjama nekih povjesničara, ovdje se jednim dijelom prostirala i drevna župa Dubočac, koja je nestala iseljavanjem uslijed takozvanog Bečkog rata. O nastanku sadašnje župe govorio nam je župnik velečasni Vlado Vrebac, koji je ovdje došao prije manje od godinu dana i iskusio što to znači život u osami. Ova župa osnovana je 15. kolovoza 1921. godine odredbom tadašnjeg nadbiskupa Ivana Evanđeliste Šarića. Prvi župnik bio je poznati pjesnik velečasni Izidor Poljak. Ovdje kontinuitet katolici i Hrvati na ovom području imaju još iz svoje davne povijesti, ali cijelo ovo područje je zapravo područje migracija, to jest jedni su se doseljavali, drugi odseljavali, pogotovo za vrijeme turske vladavine, a onda evo negdje krajem 18. stoljeća ovo područje je nanovo naseljeno te se ponovno uspostavlja župa takozvana Velika
koja je svoje sjedište imala na Plehanu, a obuhvaćala cijeli ovaj kraj. Velečasni Vlado spomenuo je kako je ova župa prilično stradala, kako u Prvom, tako i u Drugom svjetskom ratu, jer je otprilike 100 župljana pobijeno, a nekima se ne zna ni za grobno mjesto. I Domovinski rat je uzeo svoje žrtve, te se evo, iza mene evo, možete vidjeti spomenik tim poginulim hrvatskim ratnicima koji su svoj život dali za opstanak ovog kraja, ali usuđujem se reći bezuspješno, jer se povratak ni u ovu župu, ali i u cijeli Dervenski kraj zapravo nije dogodio onako kako je se to očekivalo. Uz duše onih koji su branili svoja ognjišta, stradala je i crkva, koju su 1992. srpski ekstremisti minirali i sravnili sa zemljom. Župna kuća je još i dobro prošla, jer su je samo opljačkali i zapalili. Stradale su i sve kapelice, a hrvatski katolički živalj je protjeran, dok su njihove kuće, njih oko 460, opljačkane i znatno oštećene. Prema najnovijem stanju župe od prosinca 2016. godine, ova župa stalnih župljana broji 19. Sve su to ljudi starije životne dobi, Bogu hvala još uvijek pokretni, a mogu se možda među rijetkim župnicima pohvaliti da je dolazak na svetu misu skoro pa 100%. Ono što je problem u ovoj župi je zapravo da nema nekog većeg pastorala, ali je zapravo važan onaj pastoral susreta s ljudima, biti tu za ove ljude koji tu jesu, biti im u pomoći i savjetom i razgovorom i bilo kojim načinom drugim na kojim im se može i treba pomoći. Toliko evo što se tog tiče, najbrojniji zapravo su ovdje sprovodi, a i oni su većinom postali uvozni, to jest uvozni pokojnici koji se ovdje nažalost samo pokopavaju. Bilo je jedno krštenje, dijete je doneseno iz daleke Irske da bi se ovdje u ovoj crkvi u protekloj godini krstilo, nije bilo ni jedno vjenčanje. Što se znači tog stanja tiče, nažalost, župa je u polaganom opadanju što se tiče samog broja vjernika, jer ovi koji su tu, ako se razbole, odlaze svojoj djeci, da li to u Hrvatsku, u druge zemlje gdje se već nalaze, te tako polako i ove kuće koje su tu još uvijek pune, na eto taj svojevrstan način, nažalost, odumiru. Prvi posliratni župnik koji je i prije rata skrbio za župu iz Dervente bio je velečasni Mirko Bešlić. On je raščistio ruševine, a dolaskom velečasnog Marka Zubaka započeto je izgradnjom crkve, koju mnogi sada nazivaju Bjelobrdskom ljepoticom. Ovo je već treća građevina na ovom mjestu. Posjed za, odnosno crkveno zemljište na kojem je izgrađena crkva, dar je župljana, odnosno konkretnije obitelji, jedan dio obitelji Zeba koji su dio svog zemljišta dali kako bi svećenici se mogli uzdržavati, a to je produžetak ovamo dole dvorišta gdje se sad nalazi župni šljivik, a ova crkva je, kao što već rekoh, treća građevina. Prva je ovdje bila jedna crkva, kućica, gdje se održavalo bogoslužje negdje od početka, odnosno od osnutka župe, od 1921. godine. Zatim je 30. godina prošlog stoljeća početa prema projektu Vancaša počela se graditi crkva, koja je za otprilike jedno 5-6 godina bila završena, te svojoj svrsi služila sve do Domovinskog rata, kada je onda nakon progona župljana ona minirana i do temelja srušena. Župnik Vrebac rekao je ponešto i o sakralnim predmetima koji ju krase. Što se tiče same crkve, u njoj ono što je sačuvano od prije rata je kip Svetog Ivana Krstitelja, koji ima za ovu župu sentimentalnu vrijednost.
Oltar Rambun i svijećnjaci su dar velečasnog Luke Pranjića i Drage Pranjića Antinog, tako da evo i lokalna zvanja imaju svoj udio u obnovi ove župne crkve. Ono što je još na poseban način krasi ovu crkvu je slika Isusovo krštenje zajedno sa likom Svetog Ivana Krstitelja koju je naslikao poznati naš slikar gospodin Anto Mamuša, a okvir je urađen u Slavoniji od orahovine, tako da evo dvostruku vrijednost ova slika ima, kako onu umjetničku, tako evo i drvorezbarsku. Gospin kip, kip Gospe Lurdske, darovao je gospodin Anto Matijević zajedno sa svojom obitelji, tako da evo na neki način ova crkva u biti svoju opremu duguje onim svojim prvotnim župljanima koji su danas nažalost u izgnanstvu, ali se uvijek rado vraćaju svom Svetom Ivi i svom Bijelom Brdu. Po završetku razgledavanja crkve, koja kako vanjštinom, tako i svojom unutrašnjošću plijeni ljepotom, župnika je kratko posjetio župljanin Pavo Topić, sada nastanjen u Slavonskom Brodu, koji je na naše pitanje kakav je život sada, kroz smijeh odgovorio život je sada najljepši, a potom slikovito kroz šalu objasnio kako su ovdje zapravo došli oni koji trebaju umrijeti. Spomenimo i to da ovdje djeluje i udruga povratnika Posavljak Bijelo Brdo, koja se inače brine oko organizacije raznih skupova i većih okupljanja. Oni se tako sastaju po inozemstvu i organiziraju posavske večeri na kojima se prikupljaju novci za župu. Budući da je naša ekipa ovdje došla s namjerom prenoćiti, za prvog mraka zaputili smo se u kuću župljana Nikole i Fahrije Nikoline Zeba, koji su nas srdačno i domaćinski dočekali te rado progovorili o životu sada, ali i o tomu kako je bilo nekada. Živim sa svojim prijateljima, ima nas sve skupa. U Bijelom Brdu otprilike 20-ak nas povratnika koji stalno živimo. Imamo jednog mladog svećenika koji nam je došao da nas podrži i mi smo sa njim jako zadovoljni. Nas je prije u Bijelom Brdu bilo oko 2000 i nešto stanovnika. Sad nas ima sve na jade, ima nas sve skupa 20-ak. I ovdje kad se razide sve, ostajemo ja i moja žena sami u Bijelom Brdu. Nigdje nikoga nema. A sad će proljeće doći pa će Laste nam se vratiti. Laste, u ta prijašnja vremena ovdje naše četiri žene, moja mama, strina i njeze dvije jetrve rodile 44 djece. Iako Nikolina supruga nije rodom iz Bijelog Brda, kaže da se lako navikla na život ovdje. Bijelo Brdo je jako lijepo, ovdje je čovjek opušten. Mi inače se bavimo sebi, hranimo životinje, imamo svinje, kokoši. Da, i tako uživamo, posijemo sebi kukuruz, pšenicu, tako da imamo hranu i mi smo zadovoljni i ovdje se lijepo živi. Kogod hoće da se vrati, može se živjeti ovdje bez nekog pritiska.
mi smo ovaj komadić neba napustili punih baterija. Krenuli smo puni dojmova i informacija koje smo pretočili u ovaj video i nastojali da bar dijelić onoga što smo mi doživjeli osjete svi oni koji će ovo gledati, a posebice oni koji Bijelo brdo nose u srcu. Velečasni Marine, vidjeli smo ovu reportažu i velečasnog Vladu, znate, godinu dana je mlađi od vas. Kako vi doživljavate, vjerojatno se i čujete, tu situaciju u Bosanskoj Posavini? Pa ja kako je gore biti svećenik? Ja velečasnog Vladu poznajem i on je bio čak i župni vikar mojoj rodnoj župi Kupresu. I na ovo vaše pitanje kako ja to doživljavam, sigurno da ni veličasnom Vladi nije lako, ali svugdje gdje god bili, što god radili, nosimo sebe. Tako da ja vjerujem da i Vlado i mnoge druge vlade će uz Božju pomoć sve te možda radosti, žalosti i veselja s Bogom nositi puno lakše. Je li zapravo to i jedna poruka, vaša osobna poruka, vaše osobno promišljanje ovog velikog tjedna? Pa nažalost, jeste. Župa kao što je bilo, brdo je puno. Tako je, jeste. U našoj zemlji. Ja sam rekao na početku da je puno župa u našoj nadbiskupiji, nažalost, ostalo gdje je 1, 2, 10 vjernika ostalo i gdje im je potrebna ta duhovna skrb. Poruka velikog tjedna za mene osobno je ta da je veliki tjedan primjer gdje svjetlo pobjeđuje mrak, gdje je radost na prvom mjestu, gdje je ljubav na prvom mjestu i gdje je čovjek na prvom mjestu. Rukovodeći se tom činjenicom, vi kroz cijelu godinu, kroz ove 2,5 godine nastojite Deževice napraviti, u Deževicama napraviti i jedno malo humanitarno vrelo. Ne znam da li sam sada ovo spretno rekla, ali ja tako pamtim, tako rado pamtim detalj kada ste organizirali gore neki kamp za djecu bez roditeljskog staranja koja su smještana po različitim ustanovama. Kako je došlo do te ideje i čega je plod suradnje s kojom organizacijom? Evo, ako ja sam kao mladi svećenik imenovan sam za pomoćnika u pastoralu mladih s velčasnim Šimom Mašićem i upravo iz te suradnje rodila nadbiskupijski centar za pastoral mladih i rodila je se ta ideja da se 2 godine održavaju ljetni kampovi u Deževicama, na što sam ja pristao, bio radostan i ponosan što mogu biti kamenčić dobrote u tom mozaiku, posebno gledajući upravo tu djecu koja su u stvari, koja nemaju ništa, a evo sad, hvala Bogu, uz dobre ljude imaju sve. Nećete odustati, naravno, jel još uvijek surađujete sa nadbiskupijskim centrom? Pa ove godine mislim da nadbiskupijski centar će imati na nekoj drugoj lokaciji svoje aktivnosti, ali uz sva vrata župnog ureda i župe su otvorena ne samo za nadbiskupijski centar, nego za svaku katoličku instituciju i bilo koju drugu gdje se radi samo dobro. Gdje se radi samo dobro. Dakle, da. Za svaku instituciju, da to još jednom ponovim, ne samo katoličku, tako gdje je. Se radi dobro. Gdje je na prvom mjestu opće dobro. Opće je dobro. Opće. Nedavno je pozornost ovako ovih koji prate medije privuklo i to da je bila skupina u Deževicama mladih ljudi, srednjoškolaca iz Novog Travnika i da ste tamo priredili jedno jel to bilo isti događaj kad je jedan bivši ovisnik o kocki govorio svoja iskustva? Tako je, pa evo ja pokušavam koliko imam vremena i koliko mogu uz dobre ljude, te kreatore ili moderatore učiniti da svetište uz svu ovu duhovnu ponudu ima i taj kulturno-vjerski sadržaj, pa to uvijek pokušavam vezati uz Mlade nedjelje. Istina, već po 4. put dovodim tako primjer jednog mladića
ili djevojke koje su iz tog pakla ili možemo reći crnog petka došli do Uskrsa. Na Mladu nedjelju bio je gospodin Josip Domazet koji je iz Nove Bile i upravo je on svjedočio o paklu ovisnosti kocke gdje u svom svjedočanstvu govorio kako je bio na rubu dna i kako je se uz pomoć Božju, dobrih ljudi i zajednice u Međugorju spasio. Molim vas, evo neka to bude i jedno od posljednjih pitanja. Mogu li, imaju li svećenici na posevi snage, pod navodnicima, prisiliti općine kao lokalnu zajednicu da im pomognu da u svakoj župi, bezmalo u svakoj župi, se progovara više o ovisnostima? Jer čini mi se da nismo baš dovoljno svjesni koliko je to zlo i kakav pakao nastane u životu i jedne obitelji i sviju koji je okružuju kada se zlo dogodi. Pa čujte, ja sam trenutno prisutan na području općine Kreševo i mogu... Da, to je neupitno, gdje imate potporu. Tako, i mogu reći, i bio bi grijeh kada bi rekao nešto na njih ili kad ih ne bi pohvalio. I doduše, stalno razgovaramo o tome problemu i upravo u ovim aktualnim tema egzodusu odlaska mladih ljudi i uvijek se isprepliče ta ovisnost o kocki. Kako je moguće da toliki broj mladih ljudi ulazi i prolazi u kladionice, a stalno odlaze. Na meni nije da ja prosuđujem da li svaka općina to može, ali bi ja volio da svaka župna zajednica ima korektnu suradnju s lokalnom upravom kao što imamo mi u Kreševu. Ali to bi bilo jako lijepo kad bi u drugim sredinama shvatili rukovodeći ljudi koliko je to zlo i droga i kocka i alkohol, pa bez obzira što je župni ured nema veze s njihovom religijom, kad bi poduprli recimo ili islamsku zajednicu koja bi organizirala nešto slično. Ja se slažem s vama, bitni su dobri prijedlozi, dobri projekti kako bi se takve edukacije dogodile i mladim ljudima plasirale, a po meni trenutno je plodno tlo, ovdje govorim na općinu Kreševo, upravo naše svetište i škole, gdje se nekako mladim ljudima treba ulijevati kroz razno razne edukacije, filmove, poticanja, pa pod navodnicima rečeno kvocanja o tome zlu koje je stalno prisutno. Dobro, veličasni Marine, sretan vam Uskrs, nećemo se vidjeti. Hvala vam za gostovanje u emisiji, hvala vam na ovim lijepim poticajnim mislima vezanim za najveći blagdan kršćanski. Evo, hvala vama i ja želim i vama ovdje u vašoj televizijskoj kući, a i svim gledateljima da onu radost Uskrsa koju dožive na Vazmenoj noći i na sam dan Uskrsa, da je žive 365 dana i da ne posustanu tu radost širiti, jer jedino tako možemo biti vjerodostojni svom krsnom savezu. Hvala vam najljepša za gostovanje u emisiji. Hvala lijepo. Hvala vama. Uz zahvalnost evo katoličkom tjedniku što nam je ustupio ova dva reportažna zapisa, poštovani gledatelji, hvala za pozornost. Prijatan ostatak večera.